Horoskop po danima u nedjelji za period od 18. do 24. maja 2020. godine. Astrolog Željka Knežević. Ponedjeljak, 18. maj, je dan mjeseca i kako je on u ovnu, pravi seksil sa Merkurom, onda ga možete iskoristiti za brze akcije jer je Merkur u svom sjedištu u blizancima. Ovaj aspekt daje usklađenost misli sa emocijama, pa je odlično da sve što osjećate pretočite u riječi, akciju i lijepe skladne dogovore. Mnoge osobe se osjećaju odlično što mogu iskoristiti da usklade odnos sa svojim voljenim osobama ili pokrenu neku lijepu komunikaciju i akciju u porodici ili sa prijateljima. Vazdušni i vatreni znaci mogu biti pronicljivi, sposobni da dobro procijene stvari, logični i trezveni, pa bi vam ovaj aspekt mogao dati lijepe i povoljne dogovore i prijatne istraživanja. Prije svega ovaj aspekt je dobar za sve što je vezano za porodicu, kuću, sve što je vezano za Merkur i njegove osobine. Utorak, 19. maj. Jedan Marsa i kako je on u ribama i pravi seksil sa Uranom iz bika, što nam daje fizičku snagu, stvaralačku energiju i brzinu, pa možemo ostvariti mnoge stvari na brzinu i uspjeh u pokretu koji nije vezan za jedno mjesto. Zatim mjesec pravi seksil sa Venerom, što može donijeti lijepe osjećaje i usklađivanje. Ujedno mjesec pravi i kvadrat sa Jupiterom i Plutonom, pa pazite kako rukovodite sa financijama. Pazite da ne ulazite u veće investicije ili troškove, a pogotovo što može donijeti pogrešnu odluku gdje možemo izgubiti financijski i poslovno. Budite pažljivi u odnosu sa ljudima i napetim situacijama koje traže od vas da donesete odluku ili neko rješenje. Mogući je i pesimizam, pa ne dozvolite to. Srijeda, 20. maj. To je dan Merkura, pa će biti naglašeno sve što je komunikacija, dogovori, trgovina i tako dalje. Mjesec ulazi u bika gdje je egzaltiran, što u većini djeluje pozitivno. Pri samom ulasku on će praviti kvadrat sa Saturnom, što će malo dati zabrinutost, nesigurnost i frustriranost, a to je aktivno samo dio dana, pa ne brinite. Sekstil Mjeseca i Marsa vas pokreće. I vi sve rješavate što vam nije bilo po volji. Efikasni u najbržem roku uklanjate prepreke, ako ste ih imali. Slijedi vrlo pozitivno poslije podne, jer sunce ulazi u blizance, što nas sve pokreće u komunikaciji, kraćim putovanjima, druženju, dogovorima i svime što je simbolika blizanaca i Merkura. I na kraju, mjesec pravi konjukciju sa Uranom, što nije najbolje ako želite nešto da pokrenete ili uradite na brzinu, jer je još i mjesec u padu, pa i najbolje od subote da se pokreće nešto novo. Četvrtak, 21. maj, je dan Jupitera, pa ako imate neke manje sretne okolnosti, on vam može ipak naći tračak svjetlosti u mraku. Venera pravi kvadrat sa Neptunom, pa nam ovaj aspekt može donijeti konfuziju, vještački stvoren raj sa raširenim očima. Mnoge osobe mogu osjećati da im voljene osobe nešto taji ili radi iza leđa, pa i vi sami možete flertovati i nešto tajiti. Može doći do zahlađivanja ili čak i raskida, pa zato dobro pazite i ne ulazite u tajne ili fletove. Kada je Neptun umiješan, on zaista donosi probleme i zamuti vodu, da tek kada se stiša vidi šta se uradilo. Možda mjesec u sekstilu sa Neptunom vam dao uvid da intuitivno sagledate da griješite i ponekom pomognete da izgledi situaciju kod partnera i kod nekih tajni koje su bile skrivene od partnera. Petak,
petak, 22. maj. To je dan Venere, pa kako je ona retrogradna u blizancima, onda nam daje flert, površne odnose, slatkoriječivost, šarm i vraćanje nekih prošlih partnera ili u aspektu sa Neptunom ulazak u nedozvoljene veze. Odličan aspekt mjeseca sa Plutonom i Jupiterom, pa sve što ste planirali za financije, ulaganje i biznis može sada sa vašim sposobnostima doći do većih financijskih dobitaka. Merkur će praviti konjunkciju sa retrogradnom Venerom, pa ako ste prethodnog dana imali konflikte sa partnerom, sada možete otvoreno popričati šta se dešava i šta je bilo, mada je Venera retro, pa je teško da se iznese iskreno i da istinu priznate. Svakako sa voljenom osobom sa kojom ste imali konflikte, sada je moguće da se kroz komunikaciju iznađe neki kompromis. U nastavku dana Sunce će praviti trigon sa Saturnom, što je svima dobro da planiraju nešto ozbiljno na duži vremenski rok, pa iskoriste to i detaljno razrade plan. Poslije mjesec ulazi u blizance i pravi konjukciju sa Suncem, pa je mlad mjesec koji pravi trigon sa Saturnom gdje daje ozbiljnost, promišljenost i trezvenost. Zatim jedan loš aspekt Merkura i Neptuna gdje treba da pazite šta pričate, kakve priče stižu do vas i mnoge manipulacije mogu sada da se dešavaju, pa je najbolje da ne radite nešto što ne volite da se vama radi, niti da shvatate neke misteriozne i zakomplikovane priče. Subota, 23. maj. To je Saturnov dan što nam daje jednu ozbiljnost, odgovornost i da treba učiti iz grešaka. Mjesec blizanaca je u kvadratu sa Marsom, što je dosta ishitren i brzoplet aspekt. S ovim aspektom trebamo dobro paziti u saobraćaju. Subota je težak dan sam po sebi, pa treba paziti da ne ulazite u svađe, konflikte. Mars je u sekstilu sa Uranom, što je dosta brza akcija, stvaralačka energija i fizička snaga. Snažni seksualni porivi se izražavaju snažno, impulsivno i romantično u isto vrijeme. Tokom ovog aspekta je dosta pozitivan stav prema životu, pa mnoge stvari možete da postignete na brzinu. Energiju ovog aspekta možete lijepo iskoristiti. Nedjelja, 24. maj. To je dan Sunca, a kako je ono u blizancima, tako nam daje i privlačnost, senzitivnost, osjećajnost, gdje trebamo njegovati u sebi istrajnost i postojanost. Mjesec će praviti konjukciju sa Venerom, što je dobar aspekt da se nešto iz prethodnih dana popravi i donese u harmoniju. S ovim aspektom je lijepo ako ste slobodni da upoznate osobu sa kojom bi ušli u emotivnu vezu, ali mjesec će praviti kvadrat sa Neptunom, gdje je moguće da osjetite umor, dezorijentisanost, pa kako je nedjelja, onda se i odmorite. Sa ovim aspektom treba izbjegavati razne opijate, alkohole, lijekove, bez konsultacije sa ljekarom. U nastavku dana mjesec će biti u konjukciji sa Merkurom, što će nam dati da se malo presaberemo i da se bavimo našim mislima i osjećajima, privatnim stvarima, porodicom ili nekim novim aktivnostima. Sve nove aktivnosti je najbolje započeti u ponedjeljak 25. maja. Sretno u svemu, astrolog Željka Knežević, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!